što se desilo sa vašom osobom, ne znate di je, šta je, hoće se vratiti da ju čekate, što misli za vas, kako je, jer ima još budućnosti ili da prokoračite dalje. Ako se sve to pitate, onda ste dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Drago mi je što ste tu, pozdravljam vas sve srdačno, hvala što me podržavate, hvala što ste tu, hvala što ste vi, volim vas puno i veselim se uvijek na vašim komentarima, na vašim lajkićima i kada mi pišete na Facebook, u Messenger ili na e-mail, tamo vam i puno rađe odgovaram jer je to ipak privatno. Za one koji se nisu preplatili, možete to napraviti, dole desno kliknuti. I za one koji još ne znaju kako će me naći, kliknite lijevo dole ispod opisa vidi više, onda ćete naći sve moje podatke. Onda idemo na čitanje za vašu osobu da vidimo kakvu budućnost sve to ima, a na kraju ima i magičan kineski keksić koji će nam reći i dati jednu drugu poruku. Da vidimo što se kod njega tamo dešava, što misli za vas, koji su ljudi oko njega. Aha. On misli na neku zajednicu, na jednu zajednicu, na neko dobro društvo. Čovjek je imao u prošlosti problema sa sudom, sa bankama, sa nečim oficijalnim i sada gleda napred, misli kako da dođe do novca i tamo je jedna žena, starija žena koja ga savjetuje, koja ju savjetuje. Samo ova osoba, glavna osoba, za muške možete promijeniti da je za žensku. A ako su ove osobe ovdje ženske, onda su ženske, nemojte to mijenjati na muškarca. Ali ovo je stvarno jedna osoba koja ima iskustvo i on misli na jedan dar, da nešto dobije ipak iz onoga gdje je imao problema, da nešto spasi. I misli na ljubav, kako strpljiv je u ljubavi. To znači, on misli na nekoga koga jako voli, ali ljubav je i prema jednoj muškoj osobi. To bi mogli biti, na primjer, roditelji, deda i baka ili stric, strina. Ne znam ko, neko koga je odraso. Takvi ljudi gdje ima ljubav i misli na njih i koji njega savjetuju. On gleda u budućnosti, će imati jako dobru vezu koja će mu donijeti sreće i u poslovnom životu. Da vidim samo jedno, ovdje nešto se uzelo, neka vijest od jedne osobe, mogla bi biti oficijalna, od suda na primjer može biti policija, sud, ne znam što, nešto što je oficijalno i dobio je neku poruku. Ima ovdje novaca oko njega iz nečega što je dobio, nešto je njegov ugled je njemu donio neki poklon, ali ovdje su brige bile u ljubavi. Žalostan je u nekoj ljubavi, nešto se završilo, izgleda da se završilo između vas, što njega još uvijek brine, ali ne
neka vijest, a vijest koju smo kazali da će doći, da dolazi iz prošlosti, neki poklon, to vodi u neku romantičnu vezu. Ovdje ima neka osoba lukava koja hoće brak sa njim, hoće ugovorni brak, ugovorno zajedništvo. Ovdje se ne radi o ljubavi, ovdje se radi u nekoj tajni. Nešto se otkrilo, a on misli na neku tajnu gdje on ima jednu ljubavnu tajnu i misli na to da je to njemu prepreka da ide, ići će, ali u neku vezu izgleda. Bit će ovdje promjene, bit će promjene, bit će selitbe, bit će obitelji, da vidimo kako to ide dalje. On je bio prevaren, tajna je u tome da je bio prevaren u ljubavi, da vidimo kako će to izaći sada, jer ova žena, ova lukava, ona misli na to kako da ga dovede dotle na lukav način da potpiše neki ugovor, makar jedan ugovor koji bi bio sretan za nju. Ali vas je ostavio sada od ostraga, ali vidim da ovdje se prekršćava i on si pravi brige za vas. I ovdje je jedna starija žena koja zna za ovu lukavu. Ona zna i misli na to. Ona, ta tajna je bolesna tajna. Može biti čak da je on, da je on bolestan zbog vas. Da je čak bolestan zbog vas, da imate teške depresije, možda je čak i u bolnici ili negdje drugdje. I da su to prepreke, tajna je prepreka i ova starija žena misli na to, izgleda da je ipak njegova majka. Oni puno radi, posao je na njemu. Ako to vidim tako, ta žena misli na to, jer ovdje ima jedna tajna koju držimo i misli na to da je to prepreka. On ima neku bolest. On ima neku bolest i ona misli kako da ga sredi, da ide u neki brak, da ide u neku dobru bračnu vezu, da ga sredi. Jednostavno da ga sredi. I ovdje se daje i novac. Ovdje se daje i novac. To znači, on bi dobio novac jer je to na njegovom putu ako ide u neki ugovor sa nekim sa nekim koji hoćeju drugi ljudi. I taj ugovor sa njemu piše sa srećom. Dobio bi se novac i sigurnost u obitelji i ovdje ide zato za ugled, ali to je povezano i sa vama. Da vidimo što misli on za vas. Što misli on za vas, jer ovdje se miješaju puno osoba, vidim da će imati lijepo društvo, sretno društvo,
da će doći kroz neke savjete do dobitka. Sada neću uzeti previše ih je i pričala sam ovdje. Doći će do dobitka kroz neke dobre savjete, sretne savjete, doći će do promjene. Izgleda ovdje isto do ugodnvora, neki par, to može biti njegov brat sa njegovom ženom, na primjer, ili neko drugi prijatelj sa njegovom ženom, je isto uključen u tu stvar i u te ugovore. I to, tu će se naći neko rješenje, ali da vidimo što misli on za vas. On nas puno, puno voli. Misli za vas za ljubav. Što će pokrenuti prema vama, jer ovdje vidim ta ljubav, da on poluje pod tim, da on jako, jako... On će se pokrenuti. On će se pokrenuti prema vama, doći će prema vama i šta će onda... Kuda to vodi? Jer to vaša ljubav vodi do braka? Kaže ovdje da ćemo prevazići patnje i tugu. Da vidimo ovaj brak što se tamo dešava, kakav je to brak, ugovor. Tu se nešto izgubilo. To ste vi. Vi ste se izgubili. Vas se izgubio. Ženu njegovog života. I hoće to sada izgleda da je obolio. I da su njegovi ljudi vidjeli da to ne ide. I više tako dalje. I sada da razmišljaju da se to sretno riješi i da je nepravedna bila odluka. I kakav to izlazak ima za vama, jer to vidim da se ovdje krsti i vi ste bačeni dole i nešto se dogodilo u prošlosti, ali da vas je imao kao dar i da vas je voleo, da ste bili za njega dobar novi početak i onda se jednostavno nešto prekinulo. Odjedanput se prekinulo i došle su neke tužne vijesti, došle su neke prevare i ta ljubav se prekinula i onda smo imali ljubavnu bol, ovdje smo oboljeli i misli se ovdje kako da se to opet sredi sa vama. Kako će se to srediti sa vama? Vraća se ukrađeno natrag. A što sam još htjela pitati, odlično. Toliko se radujem. Vraća se ukrađeno natrag. To još hoćemo pitati, koje vrijeme. Nema odgovora na vrijeme, ovdje kaže ne vrijeme. Ne možemo se upustiti na neki, ovdje ima još nevjere. I to je sudbinski, treba imati strpljenja. Iako je to sada još nevjera, dolaze ali poruke i neće tako dugo trajati, mogu vam samo reći, ali ovdje još ima puno stvari. Što to znači za vas? Kako ćete vi prema tome djelovati? Što znači za vas? Za vas to znači da ćete nešto dobiti. Ovdje ima dobit, nešto malo ćete dobiti. A vi kako osjećate sada za njega, jer vidim vas ovdje samo nekako oficijelno i odgovorno.
nemate više nade, to te nade kao da ste ostavili i rekli ste dobro, sa srećom njemu, ja se više tome ne nadam. Hoćete vi pristati na neki takav ugovor? Meni se čini da hoćete. Nećete biti jako... Vi ćete to vidjeti kao neprijateljstvo, kao da vas neko hoće oštetiti. I to je nešto... Nećete jednostavno pristati na to. Nećete jednostavno pristati na to. Jer ovdje će vama praviti brige trač razgovor da morate braniti i da vas brani netko ako je to samo nešto lukavo, da vam netko postavi zamku, i ali je to ipak iskreno. Da vidimo, ali vidi se ovdje gore da ste vi žena njegovog života i osoba njegovog života i da onda stvarno boli i da su odluke bile nepravitne. Biće ovdje novog početka. I to što vam ja preporučavam, ako ste ikada voljeli ovu osobu i imate još nekog osjećaja za nju, onda dajte njemu još jednu priliku. Jer iz dole vam se piše velika sreća. A sada da vidimo što kaže Keksić. Keksić vam kaže... Da vidimo što kaže Keksić. Sa vašom sposobnošću možete sve dovesti na pravo mjesto i u red. Sa time se opraštam, želim vam sve najbolje, dobre odluke, sretnu ljubav, puno zdravlja, volim vas puno, do drugi puta.